Ponekad nam se čini da neki ljudi vode sretnije živote nego mi. Paula, Ana, dođite vidjeti ko se vratio. Ma nije moguće. Olga, draga. Njihove priče uvijek zvuče zanimljivije. Kako to da ti nemaš djece? Želiš li ih uopće? Naravno da želim. Kava nikad ne prekipi, a ručak svaki put ispadne savršeno. Marta ne smije ništa za to. Najstrašniji kosturi skriveni su u ormarima upravo onih. Kradu jedna drugoj muževe, kopaju si oči, šta je s tim ženama? Koji vode najizgled, najbezbrižnije život. Dogodilo se ubojstvo, ajmo se držati toga. Mislim da me Marta vara. I to je bilo to. Rat je službeno počeo. I daće sve od sebe da njihove tajne nikada ne izađu na vidjelo. Htjela sam da budu kažnjeni za sve ono što su nam napravili. Sjeme prošlosti ove jeseni na R.